Mislim da je e, dobro da se obučemo, odijenemo onako kako se ide kad se ide u prirodu. Znači, obučemo sportsku obuću, e, jakne, stavit ćemo ruksak na rame i najbolje da na put krenemo vlakom. Puno nas ima, pa krenemo na naše putovanje u Gorsku Hrvatsku. Prvo ćemo posjetiti Plitvička jezera i Risnjak. Oni se nalaze u Gorskoj Hrvatskoj a Plitvička jezera ovdje na slijepoj karti nam je označeno gdje se nalaze. Zašto se ova karta zove slijepa karta? Zato jer nema imena gradova, niti voda, ništa nije označeno, nego samo imamo konture naše domovine i vidimo gdje su nam otprilike označena Plitvička jezera. Pa ćemo mi to sada pronaći i na našoj karti Republike Hrvatske. Znači, Otići ćemo u našu liku i evo tu nam se nalaze Plitvička jezera. Spomenut ćemo sada nešto najvažnije o Plitvičkim jezerima, ali prije nego uđemo u Plitvička jezera, sjećate se da smo govorili kako se to ponašamo u nacionalnim parkovima. Govorili smo o strahovima, o razboritosti. Straha nemamo, razboritost imamo, pa se prisjetimo pravila. Znači, nećemo ga lamiti, hodat ćemo po stazi, nećemo se kupati u jezerima, nećemo uznemiravati životinje, niti ih hraniti, niti ćemo trgati biljke. I sad možemo ući. Znamo da su politička jezera površinom najveća jezera. Sjećate se kad smo pričali u matematici o statistici. Zatim su najstariji nacionalni park, to smo isto već saznali, i oni su na popisu svjetske baštine svjetske organizacije UNESCO već u samoj priči smo saznali da sadrže 16 većih jezera i mnogo malih Slat plitvice ili veliki slap je najviši slap u republici hrvatskoj i na plitvičkim jezerima žive one velike životinje poput smeđeg medvjeda rijetke vidre potočna pastrva zato jer je tamo bistra čista voda što naša pastrva jako jako voli i sadrži najočuvanije šume u Republici Hrvatskoj. Ima 11 šumskih zajednica. Plitvička jezera su lijepa u sva godišnja doba. Mi smo ih sad posjetili u proljeće, ali sigurno ćemo imati prilike i u neka druga godišnja doba ih vidjeti. Zatim nam je tu nacionalni park Risnjak. Evo vidimo gdje nam se smjestio tu između kontinentalne Hrvatske i Istre, Risnjak, pa idemo pronaći na našoj geografskoj karti. Evo na karti Risnjak nam se smijestio u Gorskom kotaru, znači nalazi se ovdje. A sad ćemo naravno nešto i o reći o samom nacionalnom parku Risnjak. E, Risnjak se nalazi u Gorskom kotaru, a dobio je naziv, znamo po kome. Tako je, po risu, po životini risu, kroz nacionalni park protječe rijeka Kupa i sadrži 14 šumskih zajednica. Znači, najviše raste šuma, bukve i jele. To smo rekli kako se zovu šume u koje raste i listopadno i vazda zeleno drveće. Tako je, to su mješovite šume e, i ima e, oko 30 biljnih zajednica. 70% površine parka je strogo zaštićeno a i stanište je opasnim životinjama, vuku, medvjedu pa i risu, odnosno divljoj mački. Nastanjuje ga oko 114 zabilježenih vrsta ptice. Znači 114 različitih vrsta ptice tamo živi kao i 89 različitih vrsta leptira. Krasan je nacionalni park Risnjak. Evo imamo ovdje i fotografiju. Ja vjerujem da ste spremni za nastavak putovanja. Krećemo dalje ovdje imamo popis nacionalnih parkova i parkova prirode primorskog kraja republike hrvatske to su učka velebit Vransko jezero biokovo i lastovsko otočje to su parkovi prirode a nacionalni parkovi su brijuni sjeverni velebit paklenica krka kornati i mljet Zašto su neki otisnuti debljim slovima? Zato jer ćemo njih posjetiti danas, znači učku i velebit, brijune, sjeverni velebit i paklenicu, a ostale parkove prirode i nacionalne parkove posjetit ćemo sutra. Pa krenimo sada sa prvim parkom prirode. To nam je Učka. Evo na slijepoj karti vidimo gdje se Učka smjestila. Pa vi zajedno sa mnom tražite na svojim kartama gdje se nalazi Učka. Rekli smo da je tu u zadire već lagano unutrašnjost Istre. Pa evo tu nam se nalazi Učka. A i saznaćemo nešto sad o tom parku prirode. Znači, Učka je najviša planina u Istri, spaja Istru i kontinentalnu Hrvatsku, znači ovaj unutrašnji dio Hrvatske. Stanište je bijeloglavom supu, surom orlu i sivom sokolu i sadrži veliko biljno bogatstvo. Ima preko 1300 različitih biljaka i endemsku vrstu, vrstu znamo što je endem, ono, znači endem rasti samo na tom području, malom području, a endem je tamo učkarski zvončić. Najrasprostranjenija je bukova šuma, znamo da je bukva listopadna, znači da tamo imamo uglavnom listopadne šume i raste posebna vrsta kestena poznata kao marun, sigurno ste svi probali one ukusne i slasne marune. Nakon učke idemo dalje na prekrasno otočje, za koje sigurno svi znate a to su brijuni evo ovdje na slijepoj karti isto su označeni a na našoj karti evo nalaze se u ovom području e, brijuni imaju preko 14 otoka e, nastali su odvanjem od e, nekadašnjeg istarskog kopna čak su pronađeni ostaci dinosaura ali tamo imamo i prekrasan safari gdje žive brojne životinje kao što su zebra, pa imamo slonicu, lanku, imamo indijsko go govedo, nojeve, ljame, jelene, muflone, pauno, svašta, čudo, jedno od e, životinja koje tamo žive, ali tamo su i velike travnate i parkovne površine. Isto tako raste e, crnika i lovor. 80% površine Brijuna zauzima more, a biljke i životinje vezane su naravno u samo more, pa tamo obitavaju dupini, morska kornjača, jadranski bračić. Sjećamo se jadranskog bračića, da smo spomenuli da je jadranski bračić isto endem, koji raste u sjevernom dijelu Primorja i da je to vrsta alge. Nakon nacionalnog parka Brijuni spremni za dalje, može dalje, Odlično. Tigli smo do sjevernog Velebita. Evo, sjeverni Velebit bi bio ovdje, a ovdje tu sve nam se proteže naša planina Velebit, o kojoj ćemo ujedno isto nešto reći. Znači, sjeverni Velebit je nacionalni park i naša najpoznatija Hrvatska planina, ali nije i najviša. Naša najviša hrvatska planina je Dinara, ali Velebit je ipak nekako najviše spominjan. Spaja sjever i jug Hrvatske i najmlađi je nacionalni park. 80% površine parka čini šuma. Također je stanište životinjama kao što su medijet, vuk i ris. U parku se nalazi više od 400 jama u kojima e, žive različiti kukci, pauci, pijavice, rakovi i tamo je također jedna endemska vrsta, a to je velebitska pijavica. Nakon nacionalnog parka posjetit ćemo i park prirode Velebit, a tamo je dom velebitske degenije. Sigurno se sjećate kad smo govorili o novcima, o hrvatskom novcu, da se na kovanici od 50 lipa nalazi upravo Velebitska degenija. Tamo prevladava bukova šuma, znači isto listopadna šuma i stanište je isto medvjeda, vuka, risa, tetrijeba, planinskog djetlića. Nalazi se mnogo špilja, a najpoznatije špilje su cerovačke špilje. E sad, u špiljama vrijedi pravilo, gledaj ali ne diraj. Što bi to značilo i zašto uopće vrijedi to pravilo? To pravilo vrijedi zato što su prošle tisuće i tisuće godina da bi nastale ove sige, na ovoj fotografiji se krasno vide sige, znači one vise sa stropo dozgo prema dolje e, i to je izgradila priroda strpljivim i stalnim kapanjem vode. I kada bismo mi to dirali, nastala bi neprocijenjiva i nenadoknadiva šteta. Znači, vrijedi pravilo, stvarno gledaj, ali ne diraj. I sad smo došli do Nacionalnog parka Paklenica nacionalni park Paklenica. Evo na slijepoj karti vidimo gdje nam je označen, pa ćemo mi sad pronaći to i kod nas na karti. To bi ovako bilo tu otprilike. Tu nam se nalazi. A što ćemo sad saznati o nacionalnom parku? Tu se nalaze najviši Velebitski vrhovi, Vaganski vrh i Sveto brdo. Oba su vrha visoka preko 1700 metara. A inače, Nacionalni park Paklenica e, je dobio ime po pakleni, odnosno po smoli crnog bora koji tamo raste. E, tamo na paklenici živi oko 258 različitih vrsta ptica i e, taj nacionalni park je jako privlačan i zanimljiv alpinistima pa oni u razne svoje pohode i avanture dolaze upravo tamo.